Po riječima Bože Grbića, predsjednika skijaškog društva Mrakovica, ovo je idealna ski sezona na Mrakovici, posebno što ima snijega već 20 dana, a u pogonu su dvije velike ski staze sa preko 800 metara. Skijalište radi, gore su uslovi, da ne kažem stvoreni, izvanredni, snijeg je visine negdje oko 140 do 150 cm, ali je sve očišćeno, staze su uređene, juče je radilo skijalište i dnevno i noćno, danas će da radi od 13 časova dnevno do 16, a noćno od 18.30 do 21.30. Za vikend ćemo raditi ranije, znači radit ćemo od 10 sati ujutro do 4 popodne i normalno noćno. Znači svaki dan radi noćno, a dnevno je jedino radne dane skraćeno. Uslovi su pravi, zimski, ambijent je apsolutno zimski, tako da jednostavno treba otići, iskoristiti ovo vrijeme i ljepota i boravak, a da ne kažem i uslovi za skijanje su izvanredni. Dvije staze, nema gužve, posjeta je uglavnom iz okruženja, znači ovdje Banja Lučka, Prijedorska, Bihaćka regija i Republika Hrvatska. Ima gostiju sa strane, smještaje u hotelu, motelu, planinarskom domu ima dovoljno, tako da samo treba otići i skijati. Skijaše koje smo zatekli na stazi su prezadovoljni uslovima na Kozari i kako kažu da Prijedorčani ne znaju kakvu ljepoticu imaju u blizini svoje kuće. Evo, otprilike toliko, kao što vidite, bez obzira i na hladnoću i na visinu snijega, put za Kozaru je prohodan, skijaška staza je jedna i druga uređena, skijaša ima i to je to. Uslovi za skijanje su fantastični, jeste ovaj snijeg malo sporiji i mekši, ali to je za nivo znanja ovih skijaša koji dolaze na ovu planinu, izuzetno dobar snijeg i za padove, i za tehniku skijanja. Evo, poslije ćete moći snimiti koliko je spor snijeg, nije zaleđena staza, znači uslovi su fantastični. Pa danas su odlični. Ovo je danas četvrti dan kako dolazimo na Mrakovicu i stvarno smo sa svim onim što smo ovdje vidjeli, zato izvanredno i moram da kažem da sam na neki način malo iznenađen. Sam u subot prvi put bio, tad smo danas četvrti put na ovom skijanju. Divni, krasni uslov, snijega ima dovoljno, staza vidim pripremljena, evo, majstor otklanje kvar, bit će divno danas. Svakoga dana na Kozari rade ski liftovi u dvije smjene, jedna po danu 13 do 16 časova, a noćna od 18.30 i 21.30. Visina snježnog pokrivača je 120 cm.